a i naredno događanje pokazuje kako nas očekuje topla i zanimljiva tehnološka jesen. Lijepi pozdrav iz Audio Cinema Arta. Ovdje se nalazim kako bih vas sve pozvao na Tool Out Fest, 5. Tool Out Fest. Ovo namjerno naglašavam, ovaj 5. kao rođendanski. Kao što svi znate, one 2020. je bila pauza zbog pandemije, prošle godine se nismo pokolebali, nastavili smo sa Tool Out Festom, ove godine na red došao 5. Bogatijeg sadržaja, bogatijeg programa. Tool Out Fest je prvenstveno namijenjen svima onima koji vole gajiti kulturu slušanja glazbe, vole uživati u dobrom zvuku, u dobroj slici. Namijenjen je svim generacijama, i muškim, i ženama, i starima, i mlađima. Svima onima koji vole moderan dizajn, koji zanimaju ih moderne tehnologije, koji žele vidjeti što bi mogli sebi priuštiti, što bi mogli sebi namjestiti u vlastitom domu, jer kao što svi znamo, svi težimo da imamo dobar zvuk ili dobru sliku. Dakle, Tool Out Fest ove godine je koncipiran tako da pokrije širi raspon jednostavnih sustava, audio-video sustava i onih kompliciranijih, pa čak i onih super ekskluzivnih kakve se rijetko gdje mogu čuti. Ovo stvarno naglašavam, jer neću vam reći sad detalje o kojim brendovima se radi i koji su uređaji i komponente u pitanju, međutim, samo ću vam reći da neke od njih rijetko gdje možete uopće vidjeti, a kamoli čuti u svjetskim razmjerima. Dakle, potrudili smo se u organizacijskom dijelu da ponovo dovučemo nešto atraktivno, da prezentiramo nešto što se ne može svaki dan vidjeti, a opet s druge strane da zadovoljimo kriterije sve publike. Dakle, pozivam vas na Tool Out Fest, ne propustite 5. rođendanski Tool Out Fest koji će se održati 15. i 16.10. na staroj dobro znanoj lokaciji, a to je DoubleTree by Hilton Hotel u Zagrebu. Dakle, 15. i 16.10. subota i nedjelja, u subotu od 10 do 20 sati, odnosno u nedjelju od 10 do 18 sati. Uz same prezentacije audio-video sustava bit će tu i nastupa uživo, znači moći ćete čuti i kako zvuči glazba uživo i na istom mjestu usporediti sa reproduciranom glazbom. Dakle, bit će tu i radionica raznoraznih i bogatog sadržaja. Zapamtili ste datum, vidimo se na Tool Out Festu.